Naša zemlja, naša budućnost, mi smo generacija obnove. Slogan je pod kojim je obilježen ovogodišnji Svjetski dan zaštite okoliša, koji je usmjeren na projekte obnove staništa, ključni stup UN-ova desetljeća obnove ekosustava. Kako bi se očuvala staništa i autohtone biljne vrste i spriječilo širenje pajasena, invazivne strane vrste, javna ustanova Nacionalni park Krka kao partner sudjeluje u projektu nadležnog ministarstva Life Contra Ailanthus. U povodu Svjetskog dana zaštite okoliša na plohi na Skradinskom buku provedena je akcija uklanjanja pajasena. Sam fokus projekta, budući da je to izuzetno teška vrsta za uklanjanje, neko bih rekao, a to je drvo, dođemo, posjećemo stablo, padne i stvar je riješena. Nažalost, vrsta ima toliko jak korijen da onda iz korijena pušta mladice, izuzetno je otporno. Sam logo projekta je tako formiran da je tek mala biljčica iznad zemlje, a ispod tla je ogroman korijenov sustav, tako da zapravo ta biljka zahtjeva jednu dugotrajnu i ustrajnu, da tako kažem, borbu, odnosno aktivnost čupanja i uklanjanja kako bismo ju onda sa nekog prostora u potpunosti uklonili. To može trajati i nekoliko godina. Herbicidi, nažalost ili na sreću, nisu se pokazali kao najbolje sredstvo za kontrolu ove vrste. Njihova učinkovitost je također prilično ograničena, no međutim može se koristiti u kombinaciji sa mehaničkim uklanjanjem, da se onda nanese odmah po uklanjanju na velika stabla i sprema herbicida kako bi onda on ušao u korijenov sustav i oslabio biljku, odnosno njenu vegetacijsku moć za puštanje izdanaka. Valja naglasiti kako se, zahvaljujući različitim mjerama ograničenja posjetiteljskih aktivnosti, životinjski i biljni svijet vraća na Skradinski buk. S obzirom da javna ustanova Nacionalni park Krka trenutno provodi niz projekata koji se tiču obnove staništa, jako nam je drago da možemo danas upravo na ovaj svjetski dan predočiti naše rezultate svih ovih projekata. Primjerice, vratila nam se kopnena alga na Skradinskom buku koja je zadnji put zabilježena 1890. godine, znači nakon 100 i nešto godina ponovo se možemo pohvaliti sa tom algom koja je izuzetno osjetljiva na ljudske aktivnosti i naša mogućnost je da je, evo, možemo ponovno početi i istraživati. Pritisci na prostor su veliki, ne samo od strane turizma i posjetitelja, već prvenstveno klimatskim promjenama kojima svjedočimo i usudila bi se reći na dnevnoj bazi. Znači, osim invazivnih vrsta koje su jedan od rezultata tih klimatskih promjena i pritisaka na prostor, osim što uklanjamo pajasen, i to je redovito, to je projekt koji će i nakon završetka LIFE-a trajati. U Krki su primijećene invazivne vrste riba, naročito štuka, i to je nešto s čime se isto svakodnevno borimo, a u toj borbi treba istaknuti, pomaže nam lokalna zajednica. Dakle, ljudi koji žive na ovom prostoru su nam se priključili u tom izlovu koji je omogućen i također rezultati su nam sjajni, a isto tako kao rezultat ograničenja i zabrane kupanja na ovom prostoru došlo je do obnove sedre koja je bila, ljudi su gazili, hodali po njoj, i to je ono što se isto tako može vidjeti na obnovljenom vodotoku i na obnovljenoj sedri i ovdje na Skradinskom buku, a sa svim tim aktivnostima ćemo nastaviti u svim ostalim dijelovima parka. Projekti obnove staništa u fokusu su Nacionalnog parka Krka, LIFE projekt uklanjanja invazivne vrste pajasena, upravljanje makrovegetacijom i selektivni izlov invazivne vrste štuke. Neki su od njih, a daju i vidljive rezultate. Ovogodišnji Svjetski dan okoliša je posvećen potrebi jačanja svijesti o restauraciji prirode, o značaju prirode, o obnovi staništa, i mi smo sretni što imamo prilike
ovako vidljive rezultate jednog vrijednog projekta prikazati. Dakle, riječ je o projektu koji se financira iz programa LIFE u kojem je nositelj Ministarstvo zaštite okoliša i zelene tranzicije, naravno partner javna ustanova Nacionalni park, a isto tako imamo i dva partnera iz Dubrovačko-neretvanske županije. Istaknut ću naravno javnu ustanovu nadležnu za upravljanje zaštićenim prirodnim područjima. Mogu reći evo da sam generalno sretna što sam imala prilike surađivati i prije ove dužnosti baš sa svima koje sam danas posebno pozdravila, da je ta suradnja uvijek bila bogata, a evo da sada imamo prilike nastaviti na ovaj način koji evo i danas, čije rezultate danas prikazujemo. Naime, Ministarstvo zaštite okoliša se među stotinama drugih natjecatelja prijavilo na financiranje za ovaj projekt. Uspjelo je dobiti podršku, nije riječ o nacionalnom upravljanju, nego se prijavljuju različiti nositelji projektne inicijative iz cijele Europske unije na jedinstveno mjesto. Financirani projekt je vrijedan 2,6 milijuna eura, a nepovratna sredstva iz programa su malo viša od 1,5 milijuna eura. Domaćem stanovništvu iznimno je dopušten izlov štuke duž toka Krke. Ovom prigodom ministrica Vučković uručila je najuspješnijim ribičima u lovu na štuku i paket ribolovne opreme.